Poštovani i dragi studenti, dobrodošli na online nastavu iz kolegija Kompjuterska grafika 2. Danas ćemo imati uvodno predavanje. Govorit ćemo općenito o umjetničkim radovima u proširenoj stvarnosti. Što je augmented reality ili AR, odnosno proširena stvarnost? Što nam je sve potrebno da bismo napravili jedan umjetnički rad u proširenoj stvarnosti? Pa krenimo redom. Augmented reality, odnosno proširena stvarnost, ovisi o AR tehnologiji. Ona nam omogućuje da putem aplikacije kroz zaslon nekog uređaja, najčešće mobilnog telefona, vidimo elemente koji ne postoje u stvarnom svijetu. Ti elementi proširuju stvarnost oko nas, ali samo ako je gledamo kroz zaslon. Osim mobilnog uređaja, postoje i AR naočale, kroz čije leće vidimo stvarnost oko sebe, ali i dodatne elemente kojima se dopunjuje slika. No ta digitalna inovacija još uvijek nije doživjela široku primjenu. Danas postoji niz aplikacija za proširenu stvarnost za Android i iPhone, ali važno je napomenuti da se one mogu instalirati samo na uređaje koji podržavaju Google's AR Core ili Apple AR Kit. Mi ćemo naša umjetnička djela u proširenoj stvarnosti napraviti uz pomoć Photoshopa i Artivive aplikacije, koja je posebno dizajnirana za umjetnike. Prije nego što počnemo u Photoshopu stvarati elemente koji će se pojavljivati u proširenoj stvarnosti, potrebno je imati neko umjetničko djelo, sliku, grafiku, fotografiju, skulpturu ili slično. To umjetničko djelo svoju cijeloću može ostvarivati na jednoj ili na dvijema razinama. Ja preferiram da djela svoju cijeloću ostvaraju na dvijema razinama. Znači, samostalno, bez proširene stvarnosti i uz pomoć proširene stvarnosti. Ili se možete odlučiti da vaše djela svoju cijeloću ostvaruju isključivo uz pomoć proširene stvarnosti. U svakom slučaju, morate imati neko umjetničko djelo koje ćete podignuti na Artivive aplikaciju. I ta fotografija vašeg rada će poslužiti za aktiviranje proširene stvarnosti. Fotografiju rada možete podignuti u dva formata, JPEG i PNG, minimalno 320 piksela, a maksimalno 10.000 piksela. Veličina datoteke ne smije prelaziti 12 MB. Koja od ta dva formata odabrati? U ovom slučaju, najvjerojatnije nećete pogriješiti niti s jednim. Međutim, u nekim situacijama morat ćete se odlučiti za jedan. Zato ćemo ih pobliže objasniti. Oba navedena formata su rasterska, što znači da se svaka sitnica slikovnih podataka sprema u pikselima, odnosno svaki piksel ima svoj položaj u koordinatnom sustavu, nijansu boje i intenzitet osvjetljenosti. JPEG je rasterski slikovni format koji koristi sažimanje s gubitkom. Podržava 8-bitnu dubinu boje po kanalu. To je najčešće korišten format. Zbog skromnijih memorijskih potreba prikladan je kako za arhiviranje, tako i za razmjenu putem informatičkih mreža ili mailova. Praktički svi programi i fotooprema podržavaju ovaj format i svi omogućuju konvertiranje, odnosno izvoz svojih formata u JPEG format. Značajno višestruko smanjenje memorijskih potreba temelji se između ostaloga na isključivanju onih nijansih boja kojih nema u bitmap izvorniku. Time se praktički ne gubi na kvaliteti slike ako se nad njom neće izvoditi naknadne manipulacije. Veća promjena svjetline ili kontrasta smanjuje bogatstvo nijansi, jer su možda upravo nijanse koje bi bile optimalne i isključene iz palete. Korisnik prilikom konverzije ili spremanja slike u nekim fotoeditorima može birati stupanj kompresije, tražeći kompromis između očuvanja kvalitete i memorijskih potreba. Nedostatak formata čine dosta izražene nepravilnosti slike, posebno rubne nepravilnosti i šum. Ne podržava prozirnost i animaciju. PNG je rasterski slikovni format koji primjenjuje kompresiju bez gubitka.
podržava 24-bitnu dubinu boje po kanalu. Zamišljen je kao grafički format za razmjenu preko interneta, a ne za profesionalnu uporabu, tako da ne primjenjuje neke druge sheme boja kao što je cmik. Mana ovog slikovnog formata je što puno više zauzima memorije od JPEG formata, ali prednost je u tome što PNG datoteka podržava prozirnost. Također ne podržava animaciju. Rekli smo da za izradu rada u proširenoj stvarnosti najprije je potrebno fotografirati ili skenirati neki svoj rad, odnosno prebaciti ga u digitalnu formu i spremiti u JPEG ili PNG rasterski slikovni format. Pripremu datoteka za RTY aplikacije možete raditi u bilo kojem fotoeditoru. Ja ću to uraditi u Photoshopu. Fotografirao sam dva svoja rada. Jedan rad ću spremiti u JPEG, a drugi u PNG rasterski slikovni format. Radovi ne smiju imati manje od 320 piksela i više od 10.000 piksela, a veličina dokumenta ne smije prelaziti 12 MB. Pa krenimo redom. Otvorit ću fotografiju prvog mog rada. Riječ je o grafici koji sam fotografirao sa Canonom M50 u RAW formatu. Iz tog razloga se otvorio kamera RAW. Parametre možete odmah ovdje napraviti, odnosno prilagoditi, međutim to volim raditi u Photoshopu, pa ću samo otvoriti datoteku. Izvršit ću najprije rotiranje i autokorekciju, autokontrast i autocolor. Ukoliko niste zadovoljni sa dobivenim, možete ručno naštimati parametre. Recimo svjetloća ili kontrast. Možemo prilagoditi još. Ok. Odrezat ćemo višak. Ok. Jako je bitno da fotografija vašeg rada bude što sličnija originalu. Sad ćemo provjeriti parametre fotografije. Image size. Imamo rezoluciju 300 piksela po inč, što je previše. Stavit ćemo 72. Provjerit ćemo koliko imamo piksela u širini i u visini. U širini imamo 3424 piksela, a u visini 4448 piksela, što je unutar dozvoljenih vrijednosti. Znači sve je ok. I preostaje još samo da snimimo dokument, koristit ćemo Save As. Naziv datoteke ćemo staviti naslov moje grafike. Unlock your freedom. I spremiti. Koristit ćemo maksimalnu kvalitetu i nadam se da će veličina dokumenta biti unutar dozvoljenih vrijednosti. Odnosno da neće prelaziti 12 MB. To ćemo provjeriti. Nažalost, prelazi 12 MB. Otvorit ćemo ponovo dokument. Postoje dva načina kako možemo smanjiti veličinu dokumenta. Možemo smanjiti broj piksela ili smanjiti kvalitetu prilikom snimanja, što ću raditi. Save As. Snimit ću preko istog dokumenta i kvalitetu ću smanjiti na 10. Ok. I snimit ćemo. I otvorit ćemo, provjerit ćemo veličinu. 7,58 MB. Znači sada dokument je spreman za podizanje na RTY aplikaciju. Drugi rad. Otvorit ću drugi rad u Photoshopu. Riječ je o fotografiji koja se nalazi u Photoshopovom formatu. Spremljena je u Photoshopovom formatu. Iz razloga što su izvršene neke korekcije i retuširanja, a da ne gubimo vrijeme na to. To sam uradio prije, pa ćemo sad samo provjeriti
parametri fotografije, image size, 6000 u širini i 6000 u visini i rezolucija 72 piksela po inču, što je ok. I sad ćemo eksportirati ovaj format u PNG. Možemo koristiti Quick Export as PNG, što je sasvim ok. Daćemo naziv datoteke. Otherness is my strength. Spremit. I sad ćemo provjeriti spremljeni file. Veličina je 8,39 MB, što je ok. Imamo spremne predloške koje ćemo podignuti na Artivaju aplikaciju. Sad nam preostaje da izradimo elemente koji će se pojavljivati u proširenoj stvarnosti. A to ćemo uraditi u narednom videu. Do tada, lijep pozdrav i hvala na slušanju.